Danas sam došao u Bugojnu u jednodnevnu posjetu na 6. godišnjicu terorističkog napada u Bugojnu kada je smrtno stradao policajac Darko Ljubuškić i želim reći da svi građani Bosne i Hercegovine trebaju biti svjesni šta je terorizam, da je to jedna velika opasnost. Međutim, ovdje u Bugojnu se desilo nešto puno gore. To je napad na policajca. Mi ne smijemo nikada zaboraviti da je napad na policajca zapravo napad na državu i to je napad na ovlaštenu osobu koja simbolizuje državu. Svjesni smo da je policija jedan od stupova države i moramo imati to uvijek na umu i ne banalizirati ovakve terorističke napade i smatrati da su oni nevažni u negativnom smislu. Odno je organizovana posjeta sa načelnikom općine Bugojno, a nakon posjete policijskoj stanici i polaganja vijenaca u policijskoj stanici i na Mezarju, predviđena je posjeta mjesnoj zajednici Čipuljići i pravoslavnoj crkvi koja se tu nalazi. Bosna i Hercegovina je država različitosti, istovremeno država koja simbolizuje i jedinstvo. U mjesnoj zajednici Čipuljići poznato je da živi određeni broj građana srpske nacionalnosti gdje se nalazi i pravoslavna crkva, tako da ova posjeta ima i jednu simboliku da pokažemo da i u Bugojnu kao i u ostatku Bosne i Hercegovine taj suživot ne samo da je moguć, nego je i potreban. Vjerujte, ove 6 godina iza nas, znači taj nevoli događaj koji se desio prije 6 godina nikad ne možemo zaboraviti. Vjerujem da sve ovo, znači, ukazuje na to da i današnji datum koji je obilježava, znači, godišnjicu stradanja terorističkog čina na području policijske stanice gdje je naš tajnik stradao, pojedini policajci koji su povrijeđeni, vjerujte da je to iza nas nekako u čovjeku posebno razmišljanje kako se to moglo desiti, zbog čega se to moglo desiti i vjerujem da smo mi kroz sve ove godine poslali koji imamo poruku mira, da se to više nikom ništa ne desi. Vidite, danas u Bugojnu su dva potpredsjednice federacije, potpredsjednik federacije, politički vrhovi, ljudi, obični, jednostavni, koji ukazuju da ponovno počnemo nakon 6 godina jednu poruku da posebno kažemo da je terorizam jedna velika opasnost. Ja kažem, terorizam i fašizam je jedno to isto. I mi, posebno lokalno, kao općina Bugojna, ja kao načelnik, moji sugrađani Bugojanke i Bugojanci, znaju šta je terorizam. Vjerujte, to su bile dani šutnje, dani jednostavno koji nismo mogli nikako se vratiti, da to neki um može vratiti, ali desilo se što je se desilo i vjerujem da ta opomena nikad se više nikom ne desi tu, da uvijek moramo svetiti pažnju, jer najveća je bezbjednost. Bezbjednost građana Pula je to ovdje pokušaj napad na policijsku stanicu, na policijske ljude. I evo, ja vjerujem ako Bog da, da današnja delegacija koja će biti na području Bugojna, znači svi politički vrhovi da će poslati jednu poruku, znači pogotovo u ovakvom jednom svijetu, u ovakvim nekim dešavanju terorizma, vjerujte da moramo ustati i boriti se svi jasno i glasno, jer terorizam je najveće zlo koje se može desiti u svijetu. Meni je drago da je danas potpredsjednik federacije u službenoj posjeti općine Bugojna kao načelnik i predsjedavajući općinskog vijeća. Vjerujem ako Bog da informacije koje će dobiti sa ovog područja. Jedno od pitanja koje smo postavili jest obilazi sa novim travnim Bugojne. Želim ako Bog da deli s tog terena imamo našeg predsjednika federacije, imamo potpredsjednicu federacije, imamo sad potpredsjednika federacije, da to pitanje pokušamo riješiti. Jer pitanje rješavanje obilazi novim travnim Bugojne i najveće pitanje lokalne zajednice. Zašto govorim? Zbog toga što svaki dan imamo veći i veći broj saobraćaja, a nemoguće je da ova saobraćajnica sa ulaskom u gradski sam dio grada može se riješiti. Mislim da ćemo to riješiti 1800 metara, a svakako poznat ćemo potpredsjednika i sve ostalim pitanjima, pošto ulazi u mjesto zajednice Čipuljić, posjećuje znači, Popa Slavišu i pravoslavnu crkvu. Vjerujem ako pogleda da će nešto korisno ostati i za lokalnu zajednicu i da ćemo u budućnosti moći aplicirati sa određenim projektima gdje će potpredsjednik pomoći razvoju lokalnosti.